dobrodošli na današnju konferenciju za medije. Ovdje smo na temu sanacije klizišta Pantovčak i rekonstrukcije ulice Pantovčak, nakon čega će uslijediti redovna konferencija za medije, pa bih na početku dala riječ gradonačelniku grada Zagreba, Tomislavu Tomaševiću. Dobar dan svima, hvala što ste došli na ovu još jednu redovnu konferenciju za medije. Pozdravio bi isto tako predstavnike Vijeća gradskih četvrti Gornji grad Medveščak, predstavnike isto tako izvođača ovdje i svih firmi koji su uključeni u sanaciju ovog klizišta, koje je donedavno najveće klizište u Republici Hrvatskoj, ovdje na Pantovčaku. Ja ću kratko nešto reći, pa će onda pročelnik Kordić me dopuniti. Ovdje su trajali godinu i pol dana radovi na sanaciji, bliže se kraju. Vidite da radovi i dalje traju, međutim sada vidite i da je ova cesta nova napravljena, čak 5 metara je denivelirana, znači niže je za 5 metara u odnosu na staru cestu zbog odrona, zbog klizišta, i to vam najbolje pokazuje koliko je tu velik posao se mora napraviti da se sanira ovo klizište. Ukupna duljina rekonstrukcije prometnice iznosi gotovo 400 metara. Ovdje je, samo da imate osjećaj, iskopano 45.000 kubnih metara iskopa. Zabijeno je 368 pilota stupova, promjera od 60 cm do 1 metar, i to na dubinu od 25 i 30 metara. Znači još jednom, 368, ajmo reći, pilota, odnosno stupova, promjera od 60 cm do 1 metar, na dubinu između 25 i 30 metara. I 144 sidra kao potporna konstrukcija kako bi se stabiliziralo ovo klizište koje, kao što znate, ovdje postoji desetljećima, i još 2015. godine su ovdje bila prva pucanja na ulazu u ured predsjednika, i evo, drago mi je da nakon godinu i pol se sada to bliži kraju i odrađen je ogroman posao da bi se ovo, podsjećam još jedno, najveće klizište u Republici Hrvatskoj stabiliziralo i saniralo. Evo, tu ću stati, pa bi prepustio pročelniku Kordiću da kaže više stvari. Dobar dan svima, hvala gradonačelniku. Dakle, veći dio ovog što ću reći ćemo imati prilike vidjeti prilikom obilaska, pa će vam biti malo jasnije koje su to zone koje su bile obuhvaćene ovim radovima. Sam problem se prvo vidi ovdje na ulazu u predsjedničke dvore, i taj dio je saniran, možete vidjeti, sa nekih 117 pilota, sa naglavnom gredom, ovim zidom zaštitnim i tako dalje. Kada je puklo u 3. mjesecu ono što smo svi vidjeli kao klizište na Pantovčaku, gdje se otvorila rupa praktički duboka 10 do 15 metara, glavna ta zona infleksije je ova dolje, proći ćemo pored nje, i ona je sanirana sa nekih 152 pilota, i tamo su ti promjeri i dubine pilota najveće. Na sve to su išle naglavne grede, sidra i ovi gabioni, to ćete isto vidjeti, koji su dobri za stabilizaciju tla, istovremeno dobro propuštaju vodu, odnosno dobri su i za drenažu. Onda se otvorio novi problem gore na križenju sa ulicom Zelenga, i njega smo sanirali sa 55 pilota, isto velike dubine, ali nešto manjeg ovog promjera. I na kraju, da bi zatvorili cijelu priču i osigurali za sada do kraja ovo klizište, rađena je ova još jedna površina sa 44 pilota koja ide okomito na ovu glavnu gredu. Dakle, sve ćemo to imati prilike sada vidjeti. Financijski, mi kad smo prvi put sjeli sa projektantima u onoj fazi ludila gdje smo pokušavali i mislili da možda još možemo spasiti cestu i nešto brzo sanirati i tako dalje, prve procjene su bile oko 12 milijuna eura.
Mi smo sada na 10 milijuna eura što se tiče klizišta i negdje oko 920-930 tisuća eura za cestu koja je sad završena. Ona je praktički potpuno završena. Biće još ova ograda postavljena kad se dogovorimo sa uredom kako ćemo ovu kapiju riješiti, još nekoliko klupa uz samu cestu gdje ljudi mogu sjesti i odmoriti ako hodaju tu i šetaju. Dakle, sve skupa to će biti negdje oko 11 milijuna i nešto bez PDV-a, odnosno 14 milijuna sa PDV. Za detalje, ako vas budu zanimali, možda prilikom obilaska terena. Hvala. Hvala pročelniku Kordiću. Ako ima neko pitanje vezano za ovu temu, možemo ga čuti sada. Ako nema, onda hvala svima. Molim gradonačelnika i zamjenike da ostanu za redovni dio konferencije za medije. Hvala vam, možete vi slobodno. Evo nas. Hoćeš nešto proaktivno? Neću. Slušam pitanje. Može. Tu smo. Evo može pitanje ovdje. Marija Mihaljević, Radio Sljeme. Rušio se strop na Dolcu, kao što znate, pa neki komentar. A možda najbolje evo da predsjednik... već oglasio. Da, evo, tu je predsjednik uprave holdinga, pa će dati prvi odgovor. Dobar dan svima. Da, noćas, zapravo pred jutro, nešto prije 5 sati, došlo je do pada jednog većeg komada žbuke sa dijela stropne ploče na unutarnjem dijelu tržnice Dolac. Nije bilo ozlijeđenih, ali smo preventivno zatvorili taj dio tržnice dok se ne napravi stručni pregled stropa na zatvorenom dijelu tržnice Dolac. Do tada neće raditi znači tržnica, očekujemo do kraja dana da ćemo znati koji zahvati, da li su nužni neki zahvati, da li je sigurna taj dio tržnice. Treba podsjetiti možda da je zadnja veća obnova tržnice bila 2015. kada je obnavljena ploha gore, a da je nakon potresa napravljen stručni pregled koji je utvrdio da nema strukturalnih oštećenja i dobili smo zelenu oznaku. Ono što je bitno da smo mi prepoznali da nije baš zadovoljavajuće stanje na tržnici Dolac, te smo već rezervirali sredstva za sljedeću godinu gdje ćemo projektirati obnovu tržnice Dolac. Za to smo već dobili određene konzervatorske smjernice, tako da očekujemo da će tržnica Dolac relativno brzo izasati u boljem sjaju. Evo, toliko za sada. Hvala, možemo dalje s pitanjima. Rea Kamenski-Bačun, Nova TV, za gradonačelnika. Pitanje, dakle, oko situacije i prepiske ove medijske sa premijerom i Thompsonom, dakle, on je odgovorio. Koji je vaš odgovor? Pa dobro, mislim da sam sve rekao u petak. Mogu reći još jednom. Ustav je temeljni i najviši pravni akt Republike Hrvatske u kojoj živimo i zapravo predstavlja jedan konsenzus nacije. Zato što podsjećam da za promjenu Ustava je potrebna 2/3 većina u Hrvatskom saboru, što znači konsenzus i lijevih i desnih. I taj Ustav propisuje jasno, mogu citirati, u svojim izvorišnim osnovima, znači temelju Ustava, koji je temelj države, da je uspostavi temelja državne suverenosti u razdoblju Drugog svjetskog rata, znači govori se o državnoj suverenosti i o kontinuitetu državnosti. Znači u uspostavi temelja državne suverenosti u razdoblju Drugog svjetskog rata izraženoj nasuprot proglašenju nezavisne države Hrvatske 1941. u odlukama Zemaljskog antifašističkog vijeća narodnog oslobođenja Hrvatske 1943. godine. Naravno, isto tako spominje i pobjedu u Domovinskom ratu, što je isto tako nesporno, da je Domovinski rat isto tako temelj. Ali bome isto tako je temelj i odluka ZAVNOH-a nasuprot NDH, a ne na temelju NDH. Hrvatska državnost nije na temelju NDH. U tom smislu jedini ko može tumačiti Ustav je Ustavni sud. Pa ajde da i to podsjetimo javnost, jer očito se manipulira i spina.
Znači, Ustavni sud je imao nekoliko odluka vezano za taj pozdrav. Mogu citirati stav Ustavnog suda iz 3. lipnja 2020. godine. U odnosu na taj pozdrav, citiram, Ustavni sud je nekoliko svojih odluka izrazio jasno stajalište da je riječ o ustaškom pozdravu nezavisne države Hrvatske, te da taj pozdrav nije u skladu sa Ustavom Republike Hrvatske. Sad moje pitanje jest da li se Sabor i Vlada trebaju držati odluka Ustavnog suda i da li se trebaju držati zapravo Ustava RH. Koliko znam, svi saborski zastupnici, svi koji prisegnu na Ustav Republike Hrvatske. Mi ćemo se u gradu Zagrebu sigurno držati Ustava i u tom smislu taj pozdrav je neprihvatljiv. I mi smo isto tako legalisti kad je riječ i o Ustavu, tako isto i o ugovoru koji je potpisan, tako isto i o pravilima o kojima razgovaramo za sve prostore kad je riječ o koncertima kojima upravljaju gradska poduzeća i gradske ustanove. Znači imali smo nekoliko sastanaka sa klubovima vladajuće većine jučer, imat ćemo ih i dalje i kao što sam rekao to ćemo regulirati. Evo upravo sam ga dao. Može samo pitanje, sad ste ovo nabrojali što ste biti citirali, dobro znamo svi, vjerovatno i vi, da Thompson na svakom koncertu, dakle ne govorimo onom na trgu za dočeka rukometaša, nego njegovi koncert izvodi Bojnu Čavoglave. Znamo da Bojna Čavoglave počinje sa pozdravom za dom spremni. Vi ste početkom godine 2 ugovora sa Thompsonom, evo sad smo saznali drugi, potpisali. Pa ako ste to i tada znali, zašto ste onda potpisivali ugovore, a sad kažete neće biti više koncerata zbog za dom spremni, a 2 puta će biti u Zagrebu taj pozdrav, bio je na Hipodromu i bit će sad u Areni 27.12. Dakle, to ste znali tada pa ste potpisali. Šta se promijenilo u međuvremenu? Rekao sam to već više puta. Mogu ponoviti. U dobroj vjeri, znači nakon što je gradska vlast dala suglasnost i izdala dozvolu za doček rukometaša na kojem je nastupao Thompson na trgu Bana Jelačića, tamo nije bilo niti pjesme Čavoglave, niti bilo spornog pozdrava koji je Ustavni sud proglasio. U dobroj vjeri, s obzirom da sam tada rekao da smatram da su zabrane kontraproduktivne, smo dopustili koncert na Hipodromu. Prije nego što je taj koncert uopće se dogodio, puno prije, je isto tako Holding potpisao ugovor vezano za Arenu za 27. prosinca. Podsjećam i da nakon Hipodroma je menadžment Thompsona rekao da oni neće imati taj koncert 27.12. Zašto su promijenili mišljenje prije nekoliko tjedana, to znaju samo oni. Međutim, 27.12. je potpisan ugovor i ja sam legalist i kad se držim Ustava i kad se držim ugovora. A što se tiče 28.12. i svih ovih kasnih termina, njih neće biti, ako će na tom koncertu biti ovaj protuustavni ustaški pozdrav. I to je to. Ali znali ste da će biti u početku godine pa ste 2 ugovora. Odgovorio sam vam. Tako da, drugo pitanje vezano uz Hipodrom. Dakle, već 3 tjedna ustanova upravljenim sportskim objektima nema čak niti vršitelja ili vršiteljicu dužnosti. Druga je u nekoliko mjeseci gospođa dala ostavku na to mjesto. Sada ustanovom upravlja, u biti samo potpisuje plaće i ove račune, režije, gospođa Mara Pereković. Ona je isto u istrazi USKOK-a, pa me zanima kako to da su tako važne. Znači, financije su prepuštene osobi koja je isto u istrazi USKOK-a, još uvijek nema niti novog ravnatelja ustanove. Kako je to moguće? Kao prvo, nama je ključno da se što prije izabere ravnatelja ustanove, s druge strane da bi bio fair natječaj. Nije bilo moguće da se intervjui održavaju usred ljeta i da tada bude natječaj. I očekujem da ustanova, znači da upravno vijeće ustanove što prije donese tu odluku. Kad kažem što prije, očekujem ovaj tjedan. I onda da što prije novi ravnatelj ili nova ravnateljica preuzme upravljanje USO-om i da rješava sve probleme koji se gomilaju sad kako imamo nekoliko vršitelja dužnosti. Dobro, sada svim financijama ustanove upravlja gospođa Pereković koja je isto u istrazi USKOK-a. Upravlja onaj koji je ovlašten upravljati. Pitanje je još jedno, osnovna škola Brest je još jedan slučaj vršnjačkog nasilja, dječak 8. razred kojeg je 2 godine maltretiran, sada je pretučen i završio na hitno, intervenirala je policija, majka planiraju medije izaći, hoćete li poslati ili ste možda već poslali inspekciju u tu školu? Prvi glasnoment o tome.
Ukoliko je to, evo provjerit ćemo o čemu se radi, mi ne možemo poslati inspekciju jer prosvjetna inspekcija je u nadležnosti države, a ne grada. Ono što mi možemo jest vidjeti da li kao prvo isto tako čak i stručni tim koji škola ima je pitanje da li ga ima jer je poslodavac i za stručne timove opet država, a ne grad. Grad je osnivač. Mi pokrivamo režije, gradimo škole, obnavljamo škole. Tako da u tom smislu ono što je u našoj nadležnosti to ćemo poduzeti. Međutim, što se tiče inspekcije, to je nadležnost ministarstva. Dalje? Evo, godinu dana je prošlo od uvođenja blokovskog parkiranja. Je li polučilo željene rezultate i kakav je uopće financijski rezultat mjere? Prodano je više od 75% komercijalnih karata. Da. Znači, ako se dobro sjećam, znači, u svakom slučaju, mi smo ono što smo najavljivali jest da će se sa blokovskim parkiranjem smanjiti broj povlaštenih karata. Jer smo govorili da su mnogi povlaštene karte zapravo zlorabili za parkiranje u zonama i blokovima gdje ne žive. I na time su isto tako smanjivali broj parkirnih mjesta koji je bitan za stanare. Sa blokovskim parkiranjem je smanjen broj povlaštenih parkirnih karata i to znatno. Ako se ne varam, prvi put ih je manje nego što ima parkirnih mjesta, a znate da smo uvijek upozoravali na situaciju da ima puno više povlaštenih parkirnih karata nego što uopće ima parkirnih mjesta. Pa koliko je to ludo i koliko je to održivo. Znači, taj broj povlaštenih parkirnih karata se znatno smanjio, kao što smo i očekivali, kao što smo i najavljivali. Činjenica je da se povećao broj komercijalnih parkirnih karata, tako da ćemo vidjeti dalje šta ćemo dalje, kako ćemo dalje što se tiče komercijalnih parkirnih karata i što ćemo tu mijenjati kako bi još više oslobodili prije svega parkirna mjesta za stanare. Maša Samardžija, Vida TV. Evo, uskoro nam je obljetnica smrti ubojstva obitelji Zec. U kojoj fazi je izgradnja spomen obilježja? Nedavno je u medijima izašla vijest da Ministarstvo poljoprivrede opstruira vaš zahtjev za izgradnju tog spomen obilježja na Dofovcu, pa evo, jeste u komunikaciji s njima, je li zahtjev poslan i u kojoj je to fazi, ste dobili od njih ikakav odgovor? Pa zahtjev je poslan i mi očekuju da ministarstvo odgovori da li će to biti dovoljno brzo tako da se može izvršiti radove koje je potrebno napraviti do godišnjice, to ne mogu u ovom trenutku reći. Međutim, imamo s njima što se tiče prava, služnosti, komunikaciju i na temi Sljemenske žičare i na temi, isto je pravo služnosti u pitanju. I na ovoj temi, tako da očekujemo da se postupa u skladu sa zakonom i da se izda suglasnost koja treba se izdati. Hvala. Ako to sve idemo malo pogledati sanirano klizište.